Možda si ipak negdje, nekome potreban. Mada to uopšte ne mora biti ovdje i sada. Baš ti, u dalekom selu sa samo 4 kuće, uspio bi da otkraviš smrznuto srce kome niotkuda pomoći nema. Imaš čvrste ruke, a drva su neiscijepana. Znaš da plačeš, a tamo suza više nema. Zaista, samo kada bi ustao ovog trena i pošao tamo gdje baš tebe čekaju, jer već dugo za njih nema prijatelja u nevolji. Imaš svoju računicu, svoju priču, kojom ćeš se pokriti večeras preko glave, dok vjetar skida crijep po crijep sa dalekih kuća u zaboravljenom selu. Možda je tebi ipak neko potreban, bilo na javi ili u snu, sasvim tamnom, u kome se sijalice ne mogu da upale, niti prozori i vrata do kraja da zatvore.